живемо в Загорје. Čini mi se nekako sve brže i brže, 619. Da, tako je, sa svojim sićenim prijateljima. Lijepo. Nisam baš u gradu primijetio puno ukusnih, na priznat. Da? Znači, to je kritika na nas žene. A ja sam baš... Kritika, zato što vrijeme je za ući u šumu. Ovuda. I preskočiti mali potok. Smo ušli u šumu. Već se pojavio i prvi primjerak. Raste na mahovini i prekrasno izgleda. Smo još jedan primjerak. U šumi ne rastu samo vrganje, pokazuje ovaj primjerak lisičice.